Dobar dan, lijep pozdrav svima. Evo, prije nego što krenemo na te teme koje si rekla, ja bih ipak kratko, prije svega nakon 8 godina jednog zadovoljstva i jednog velikog uspjeha u hrvatskom nogometu se zahvalio izborniku Daliću na toj prilici koju je on meni dao na samom početku mene kao trenera i odnosno pri samoj završetku moje karijere i imao sam čast sudjelovati u tih predivnih 8 godina. Evo sad me jeza shvata kada se svega toga sjetim, jer zapravo u svojoj igračkoj reprezentativnoj karijeri nisam imao te uspjehe i te mogućnosti doživjeti taj najljepši dio ove naše priče i prije svega sam evo, jako zahvalan što sam dobio priliku da radim u stožaru Zlatka Dalića i imao je veliko strpljenje na mom početku, s obzirom da sam bio stvarno ono, po tom pitanju itekako zelen, tek sad to vidim nakon ovih godina, ali evo, hvala mu još jednom i želim prije svega još uspjeha i još ovakvih radosti, a evo i naravno radujem se i ovoj našoj suradnji koja će sigurno se i dalje nastaviti, mene kao izbornika U21 i njega kao izbornika reprezentacije. A sada evo da se obratim na ove dvije utakmice, pa evo, nakon ovoga radnog ljeta imao sam priliku malo bolje upoznati ovu našu skupinu i dosta se toga pogledalo. Izuzevši ove tri zadnje utakmice, jednu kvalifikacijsku i dvije prijateljske, nije to bilo tako loše. Hrvatska U21 reprezentacija jako dobro stoji trenutno na tablici, imamo sad pred sobom dvije utakmice, jednu koju bih rekao malo možda lakšu, uvodnu, ali koju treba itekako ozbiljno shvatiti, jer ta reprezentacija je jedna reprezentacija koja igra i koju drži rezultat praktički do tog prvog gola kojeg prime, oni se na glavu bacaju i daju sve od sebe. A ja bih najviše danas pozornosti obratio njima, prije svega ona je ta sljedeća koja je najvažnija. U Portugalu ne treba puno pričati, to je jedna reprezentacija koja dugi niz godina u svim tim mlađim kategorijama, pa i u A reprezentaciji, također ima vrhunske rezultate i odlične igrače.